Dobar početak turističke sezone u Splitsko-dalmatinskoj županiji. U prvih 5 mjeseci ove godine 30% više gostiju nego lani. Dvosmjerno kroz trajektnu luku, novi stari prometni režim. Počela je turistička sezona, a kako napreduje u Splitsko-dalmatinskoj županiji otkriće nam direktorica Ivana Vladović. Dobar vam dan i hvala što ste nas ugostili ovdje pored turističke zajednice. Dobar dan i vama, dobar dan gledateljima. Prije svega, gosti su već počeli polako pristizati, vidi se pravi onako šušur je započeo. U kojoj smo trenutno situaciji, imamo li postotke? Ne možemo reći da su počeli polako pristizati, počeli su ozbiljno i brzo pristizati. Dalmacija je puna gostiju, Dalmacija je puna šušura, Dalmacija je puna manifestacija i događaja. I već sad možemo reći da je ovih prvih 5 mjeseci skoro za 30 i uključujući 5. mjesec naravno skoro za 30% bolji po broju noćenja i dolazaka. Mahom su to gosti iz Velike Britanije, Austrije, Bosne i Hercegovine, Švedske, Sjedinjenih Američkih Država, tako ima ih iz cijelog svijeta. Dalmacija je definitivno hit ove sezone i nadamo se da ovo uvodi u jednu prekrasnu sezonu. Ono što moramo spomenuti zasigurno da je doprinjelo tome su avionske linije koje su zapravo direktno idu do Splita i iz Splita naravno put drugih gradova u Europi. Naravno, naša zračna luka je odradila jedan sjajan posao, tako da je ove godine Split povezan sa preko 100 gradova, samo europskih. Dostupni smo, nema šengenskih granica, prekrasni smo, ugostitelji su pripremljeni, smještaj je pripremljen i gosti su nam dobro došli. Što je ono što možemo očekivati od predstojećih mjeseci u turističkoj sezoni? Sad 7. i 8. mjesec znamo da je to ono srce sezone. Imate li neke najave? Kako ide booking? Booking ide odlično. Prije svega hotelski smještaj je gotovo potpuno bukiran. Uvijek je u prednosti dobar smještaj i ono što je dobro to se najprije bukira, tako da možemo biti sigurni. A naravno sa završetkom školske godine očekuju nas i onako najveći val gostiju, jer ipak većina ono što želimo, dosta je tu obiteljski gostiju koji dolaze u Dalmaciju, tako da kraj školske godine i pravi početak sezone Dalmacije. Znači u tom trenutku ovaj obiteljski turizam kao i obiteljske kuće bit će broj jedan, je li tako? Pa naravno. Dalmacija obiluje malim mjestima, obiluje kućama za odmor, apartmanima i tu očekujemo obiteljske goste, dok središta gradova, uglavnom su to mladi ljudi, ljudi koji se dolaze više zabaviti i oni ne ovise ovako o tim datumima, oni već krenu dolaziti krajem 5. mjeseca i ostaju duže. Evo, nije nas baš nešto zadnjih dana vrijeme poslužilo, moramo priznati, bilo je ovih kišnih dana, nadamo se da će što prije doći sunce kako bi svi uživali u ovim ljetnim danima, ali ono na što svakako stavljate naglasak, a već ste zapravo i u prvom odgovoru rekli, to su manifestacije. Što je ono što nas očekuje po pitanju toga? Znači, Dalmacija je puna manifestacija. Između 300 i 400 manifestacija će se ovih par mjeseci odigrati i to je ono ključno. Ne smijemo ovisiti o vremenu. Dalmacija ima toliko toga za pokazati, svog načina života, kulturne baštine, povijesne baštine, agencije su se razigrale, programi su fantastični, turističke zajednice su dale sve od sebe da predstave svoja mjesta, svoje općine u najboljem svjetlu. Tako pratite malo što objavljivat ćemo po društvenim medijima, po medijima i društvenim mrežama događaje ove sezone, stvarno ima za svakog po nešto. A uskoro zapravo krećete na put, ako se ne varam, radi se o Beču, ili tako? Da. Idete predstaviti našu lijepu Dalmaciju. Jedna krasna, velika manifestacija, evo naježim se sva od pomisli kako će to biti, znači 17. i 18. lipnja u Badenu, pokraj Beča, održat će se promotivna utrka Sinjske alke, ali ide cijela alkarska povorka sa svim konjima, sa glazbom. Uz to ćemo imati bogato kulturno-umjetnički program plus tradicijske zanate, gastro ponudu Dalmatinske zagore i predstavljanje tog dijela Dalmacije. Sutradan imamo mimohod alkara kroz Šembrun i uveče gala večeru sa dalmatinskim specijalitetima. Tako da to će biti jedan krasan uvod da se pokažemo cijeloj Europi
sa našom tradicijom, sa onim što imamo ponuditi. A zapravo, evo sad ste i svijetu sve pokazali. Pokazali ste mi zapravo članak New York Times, 36 sati u Splitu. Zanima me kakve su reakcije nakon toga, zapravo čemu je bila riječ, ako možete našim gledateljima ispričati, vrlo jedna zanimljiva priča. To je jedna sjajna priča. Prije jedno dva mjeseca družili smo se sa jednim krasnim freelancer novinarom, kojim smo, igrom slučaja je bio tu kad smo imali, predstavljali projekt Dalmatinske marende. Uglavnom je tumarao sam okolo, nismo imali mi nekog utjecaja na njega, želio je sam upoznati, uputili smo ga da ode u salon, uputili smo ga na Klis, uputili smo ga da malo izađe iz okvira grada, da prošeta ulicama. I tako čovjek je otišao sa jednom lijepom narukvicom mornarskom. I evo, prije par dana New York Times je objavio sjajnu reportažu 36 sati u Splitu i splitskoj okolici. Vidim da je sad i na Facebooku fenomenalne reakcije, a to samo govori ono koliko smo važna destinacija, koliko smo zanimljivi i američkom tržištu, kad neko samo inicijativno dođe i prepozna nas kao dobre domaćine, Split i Dalmaciju kao najpoželjniju destinaciju ovog ljeta. Postajete zapravo i sve pristupačniji s obzirom da se digitalizirate. Pa su tu i različiti projekti. Možemo li nabrojati neke od njih, zapravo ovih posljednjih što smo imali priliku mi upoznati na press konferencijama, ali evo kako su zaživjeli? Evo, na korak smo od lansiranja novog weba, aplikacije i 3D mape koji će biti ujedinjeni i sinhronizirani u jednu sjajnu digitalnu priču. Želimo ispričati priču o Dalmaciji na najmoderniji način. Tako da, evo, stvarno očekujte puno od nas. Trudili smo se ovu godinu, vrijedno radili, skupili tim najozbiljnijih mladih ljudi, uglavnom iz naše regije i jako smo ponosni na ono što je pred nama, očekujte uskoro prezentaciju. Evo i za kraj jedno pitanje, zapravo vaša prognoza, hoćemo li ovu godinu 2023. sada mjeriti kao rekordnu možda, da više nećemo ići po onoj 2019. predpandemijskoj? Pa ja bih željela da po ovoj godini mjerimo zadovoljstvo, kvalitetu, iskorak prema održivom, šušurane gužvu. Brojevi su najmanje bitni. Bitno je zadovoljstvo, bitno je da je domaćem, da je i građanima dobro i želim da ovu godinu pratimo kao godinu zaokreta, kad smo postali ponosni na svoje, kad smo najbolji, kad smo najpoželjniji, a brojevi će doći sami po sebi. Hvala lijepa na ovom razgovoru i na vašem vremenu. Hvala vam. Poštovani gledatelji, sve informacije možete pronaći i na web stranici Turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije. Kroz gradsku luku od jutro se opet vozi dvosmjerno. Zbog novog starog režima, dio ulice Kralja Zvonimira je opet dvosmjeran, preciznije do Koteksovog nebodera iz smjera luke. Gužva jutros nije bilo, ali se čep stvarao na križanju ulice Slobode s ulicom Kralja Zvonimira. Što se tiče Splićana, važna je promjena da autobusi više ne voze preko mosta na Bačvicama, nego s Pazara skreću u Zvonimirovu ulicu. Linije 2, 9, 10 i 15 idu i dalje do luke, ali se preko rotora vraćaju na Pazar. Povratak iz luke prema gradu dopušten je taksistima, vozači osobnih vozila moraju preko Jadranskog mosta.